Evo, izvolite pitanje. Hvala lijepo, potpredsjednice. Evo mi Vlada predvođena premijerom Andrejem Plenkovićem. Ko će činiti većinu u toj vladi? Parlamentarno. O tome ćete sasvigurno imati prilike razgovarati sa premijerom. Molim pitanja vezana uz nacionalni program reformi. Predsjednik će dati izjavu prije potpisivanja sa povjerenicom, pa vas molim, potpredsjednica je ovdje, vezano uz taj izvolite. Ako nema pitanja, ako sve znači, hvala vam.